tako je bio. Jučer nakon predsjedništva, dakle HDZ od jučer, nakon što smo imali prvi sastanak nakon unutarstranačkih izbora, gdje smo po treći put dobili veliki legitimitet članica i članova HDZ-a, dakle 89 tisuća ljudi izašlo na izbore, to je nevjerojatna legitimitet za hrvatske političke stranke u potpuno transparentnoj proceduri, kreću u proces analize, konsultacija, razgovora sa potencijalnim kandidatima. Kad taj proces bude završen, ako će diskretan, maksimalno diskretan koliko se može, mi ćemo vas obavijestiti o tome ko je pobjednik.